svaka pomena Srebrenica, pogotovo marš mira, utiče emocionalno na nas sve. Ovdje sam sa ženom i djetetom, prije svega da dijete zapamti i da doživi barem jedan dio onoga što su nekada naši najmiliji prošli. Odlučio sam se prvenstveno da osjetim to što su osjetili ti ljudi 95. i da probam doživjeti to na bilo koji način i osjetio sam potrebu da treba da im dam podršku i da budem dio ovoga. Bitno je radi sljedećih i budućih generacija da znaju šta je se dešavalo i šta je se radilo tom bošnjačkom narodu i da se nikad nikome ne ponovi nigdje u svijetu, ma ko to bio i postoje. Sa mnom su dva dječak i djevojčica, unučadi. Željeli smo da vidimo sve to, da osjetimo, da se poklonimo žrtvama genocida. Puno smo o tome čitali, djeca su informisana, čak su i pisali seminarske radove. Djeca su živjela 3 godine u Maleziji, Singapuru i tamo je baš djevojčica htjela da upozna svoje drugove i drugarce sa kojima je išla u školu o situaciji. Pisala je jedan rad o Srebrenici. Ne može se opisati. To je jedna velika rana koja se neće nikad zaliječiti, ni izliječiti, ni zaliječiti. Jasno. Velika rana. Govori li se danas u Francuskoj o Srebrenici? Slabo. A zar ne bi trebalo, s obzirom da je svijet vrvi od ratova, zar Srebrenica ne bi trebala biti opomena cijelom svijetu? Trebala bi da bude. Ali ja mislim, pošto uvijek ima negdje neki rat, onu predposljednji potisnu ga. Sinoćke, ona kiša bila, vodi smo noćile i na milijona, samo jedna zrno smo od rata pazile. Ona kiša, kako one šatora se skrljivaju, kakva kiša, majica mi je hala mokra, pa u njih nije bio šator, nije bila papuča, obuća nije bila, nije gladni bili, mi imamo i jeste. Ovo ne treba niko da vode tuži se. Malo sam se umorio, ja nogama bolio, to ne treba kaže. Mala žulja izajde 1-20, šta će biti kad izajde? Sve ću ovo pričati.